Ravljani su posljednjih dana privukli pozornost javnosti. Iako možda bez pravne osnove, bore se protiv Dalmara. Tvrtka je to koja je dobila 20-godišnju koncesiju za uzgoj 50 tona bijele ribe, lubina i orade na području Ravskog kanala, točnije na lokaciji Velo Žalo ispod mjesta Luka na Dugom otoku. Sada žele povećati kapacitet uzgoja na 630 tona, za što im treba nova koncesija. To je zahtijevalo izradu studije utjecaja na okoliš koju su stručnjaci ocijenili valjanom. Nakon toga Ministarstva ribarstva i mora dala su suglasnost za dodjelu koncesije, a Dalmar je dobio i lokacijsku dozvolu. I tada su se Ravljani pobunili, što je rezultiralo skidanjem prijedloga o dodjeli koncesije s dnevnog reda županijskog poglavarstva. Stotinjak stanovnika Rave na čelu s Matom Avarom štiti svoje interese i smatra kako će novi kavezi narušiti kvalitetu života na otoku i njihove mogućnosti za bavljenjem turizmom. Tvrtku Dalmar ovo proširenje posla koštalo bi 1.600.000 eura. Uz to studijom su se obvezali na troškove monitoringa od 250.000 kuna godišnje. Na taj bi se način stalno pratio utjecaj uzgajališta na okoliš. Osim toga, kavezi se nalaze na samo 120 metara od Dugog otoka, a od Rave su udaljeni čak 2 kilometra. Ovim proširenjem otvorilo bi se i 20-ak novih radnih mjesta, a prednost kod zaposlenja imali bi otočani. No Mavar poručuje kako Ravljani za ta radna mjesta nisu zainteresirani. Nadalje, razvoj marikulture od velike je važnosti za Zadarsku županiju, a podržava ga i ministarstvo. Stoga nikome nije jasno iz kojeg razloga županija čeka s izdavanjem koncesije. Pozitivno ocijenjena studija utjecaja na okoliš, stalno praćenje rada i uzgoja, velika ulaganja tvrtke, razvoj marikulture, nova radna mjesta, to su pozitivne činjenice koje idu u prilog Dalmaru. A negativnih, kako doznajemo, od nadležnih i nema. Problem su jedino Ravljani koji uporno odbijaju nove kaveze i poručuju kako će se boriti do kraja. Ako i ne uspiju i Dalmar dobije koncesiju, barem se, kažu, čuo i njihov glas.